Badnjake građani traže božićna drvca i pripremaju se za sutrašnji blagdan. Provjerili smo kakve su cijene borova, jelki i smreka, ali i što će se naći na blagdanskim stolovima. Dobar dan, poštovani gledatelji. Danas je post, pa su mnogi građani jutarnjim satima uputili se na tržnicu u potrazi za ribom. Provjerili smo što se jede za badnjak. Na tržnici je prava gužva. Posljednje pripreme za nadolazeći blagdan su u tijeku, a najtraženija namirnica je naravno bakalar, ali i ostale vrste ribe. Biće malo ribe, tako sa krumpirom, za sutra purica, mlinci, malo krmenatliče sa vrganjima i tako, svega pomalo. Bakalar, na lešo bakalar. Da. A kada se radi? Samo nam malo kažete, onako par riječi. Zapravo ima posla puno, znaš, nije, moraš ga i namočiti i stucati i onda ga kuhati 1, 2, 3 sata, onda očistiti i onda ga možeš na lešo sa krumpirom i tako. I bez krumpira i sa krumpirom. Kako su cijene ribe? Pa, kreće se od 150, 180, kako ja. Prihvatljivo nije? Nije za naše cijene. Ali dobro, jedan put u godini se mora čovjek priuštiti. Danas je badnjak, danas se posti, kod nas se obično niš ne jede, ono ko šta uhvati. A sutra je već naručeno od sina, pošto smo ja i sin sami. Pureće rolice, domaća juha, mlinci, kolači, to je to. Tko se nije odlučio za bakalar, dobro je prošao i sa šaranom i srdelama. Na badnjak uvijek dobro riba ide, eto, sitna plava riba se traži i pastrva, šarani, evo, to je danas išlo dobro. A kako su cijene otprilike? Pa cijene su uobičajene. Kao i uvijek, nije ništa poskupilo. Normalne su cijene. I da vas pitam, imate vi kakav recept za najbolju ribu za danas? Za danas, ko je uhvatio srdelu, najbolja srdela, evo. To je izbor, ili recimo pastrva u rolu s povrćem, to je super. A u 2-3 rečenice, kako se to sprema? Srdela se samo poprži na tavi, ništa posebno, a pastrvu složite u protan, okolo stavite krumpire, malo povrća i zapečete u rolu. Super. Ugostitelji koji se ipak oslanjaju na meso danas nemaju puno posla, a neki od njih dosjetili su se kako doskočiti tome. Danas poslovni meni da, pošto je banjak, onda nudimo prižene lignje i slanin čune i imamo čak paštetu od tune. Znači sve se odmah priži po narudžbi, radi se po narudžbi, ništa nije gotovo. Klopa je izvrsna, svi ljudi su zadovoljni, kogod je probao svaki se vratio, tako da je sve ok. Oni kojima riblji meni ipak nije po volji morat će se strpiti do sutra, kada si većina građana priušti bogat blagdanski stol. Neki su božićno drvce pronašli već prije nekoliko dana, a drugi ipak čekaju zadnji dan. Pa provjerili smo kakva je ponuda. Smreka, jela ili silber? U tegli ili rezani, ili možda ipak plastično drvce? Sve su to važna pitanja kada je riječ o odabiru ovogodišnjeg božićnog drvca. Tako, pristupačno nije, kao i svake godine, nije ništa preskupo. Evo ovaj. Kako ste sebi odabrali? A jedno jelu, lijepo, evo ovdje je, samo čeka da je se malo okiti i ukrasi. Cijene su uvijek iste, hvala Bogu, mi smo zadovoljni. I to je jedan put u godini, ako ne možeš si to preušti, onda ne treba ništa. A hvala Bogu, svi smo najzadovoljniji, samo neke zdravlja. Blagoslova, mira i veselja. I šoldi, što više, da bi kažem, idemo tinci. Eto, vidite. Recite mi, kako ste si Borić našli? Niste odabrali već? Jesam, 2,5 metra. Nismo našli, preskupi su. Smatram da je to precijenjeno, jer to jedno drvo dugo raste za jednu noć, onda uništi, a u jednom dućanu je sniženo danas sve 70%, pa ćemo tamo opet je. A neka smo mi hrastove grane imali, to u kući to. Najprodavanije božićno drvce ove godine jela. Gotovo sve su planule u prva 3 dana, priča nam Miroslav Skeja. A uz njih nude se još popularno zvani silberi i smreke. A cijena ovisi o vrsti, veličini i izgledu. Smreke vam se kreću od 50 kuna do 150, jele su bile ono oko od 200 do 300 i silberi su oko 200 negdje, tako je da. Mnogi ipak nisu čekali posljednji dan, nego su drvca nabavili tijekom vikenda. Za razliku od prijašnjih godina, vrijeme bilo lijepo, ali i izbor borova bio je velik. S time se slaže Nikola Šošterić, te dodaje da je interes podjednak za sve vrste božićnih drvca, a najskuplja je nordijska jela. Njoj se cijena čak i za nekakve manje komade kreće od 200 kuna, pa nadalje, dok recimo evo naše domaće smrekice, oni idu, kažem, nekakva prosječna cijena za njih je nekakvih 80-90 kuna, kad bi se neki prosjek povukao. Svako drvce nađe svog kupca, dodaje. Ipak, neovisno o tome koju sortu odaberete, Božić bez okićenog stabla jednostavno nije Božić.
Policija moli za pomoć u razrješavanju jedne prometne nesreće, a bilježe i slučaj računalne prijevare. Više u dnevnom izvješću. Bilježimo jedno kazneno djelo računalne prijevare koja se dogodila u Zaprešiću, Ruševje broj 1. Od strane policijskog službenika kriminalističke policije zaprimljena je prijava na zapisnik. Molimo gledatelje za pomoć. Naime, dan 18. prosinca 2014. godine u 8:20 sati u Zaprešiću na kolniku ulice Vladimira Novaka, neposredno uz nogometni stadion nogometnog kluba Inter, dogodila se prometna nesreća, nalet osobnog vozila zelene boje na pješakinju koja je prelazila kolnik na pješačkom prijelazu. Kako u svezi nesreće nemamo sve potrebite podatke, molimo gledatelje ukoliko imaju bilo kakvih saznanja o spomenutoj prometnoj nesreći da nam se jave na broj telefona 3310550. I na kraju vama i svima gledateljima želimo sretan, miran i blagoslovljen Božić i Božićne blagodati. Također podsjećamo još da policija vrši pojačan nadzor nad trgovima, vjerskim i školskim objektima u sklopu akcije Mir i dobro. Pa ako ste ljubitelj pirotehničkih sredstava, strpite se do subote 27. prosinca. Do tada se naime pirotehnička sredstva ne smiju koristiti. I poštovani gledatelji, želimo vam ugodan dan, ovime smo stigli do kraja vijesti. Lijep pozdrav!